Vlada je na zatvorenom dijelu sjednice jučer imenovala Brođanina Vladu Prskala pomoćnikom ministrice znanosti i obrazovanja. Ta je vijest odjeknula medijskim prostorom i izazvala reakcije oduševljenja mnogih građana Slavonskog Broda. Jer, nema sumnje, profesor Prskalo dao je strukovnom obrazovanju u Hrvatskoj novu suvremenu dimenziju. Povezao je znanost i obrazovanje te učenicima pružio učenje u životnom okruženju i učinio ga atraktivnim. Moj posao će biti uglavnom sveden na strukovno obrazovanje, znači ja ću dobiti taj sektor strukovno obrazovanje u Republici Hrvatskoj. To strukovno obrazovanje mora dobiti jednu drugu važnost, drugu težinu i radit ću na tome sa svim svojim tamo suradnicima, sa cijelim timom, da strukovno obrazovanje dobije i jedne kvalitetnije sadržaje, ali da dobije i jednu veću popularnost među mladim ljudima, da ti mladi ljudi upisuju strukovne škole, da sa onim znanjima koji steknu takvim strukovnim školama sutra mogu se i zaposliti. Ne da idu izvan Hrvatske, nego da ostanu tu u Hrvatskoj, da Hrvatska ne uvozi radnu snagu, nego da mi to tu sa svojim ljudima rješavamo. Kao ravnatelj Slavonsko-brodske srednje škole Matije Antuna Reljkovića svojim je radom, ambicijom i intenzivnim usavršavanjem tu školu po mnogim kriterijima postavio na tron najuspješnije škole u Hrvatskoj, koja može biti primjerom svakoj školi. Škola mora biti mjesto gdje učenici žele doći, gdje učenici žele biti aktivni, gdje učenici žele sebe iskazati, naći sebe, gdje će sutra biti uspješni poduzetnici, intelektualci, sve što je, zašto je škola priprema. Znači, odgojno obrazovni proces u školi je proces koji stalno traje, ima jako puno dobrih škola, služe nam za primjer, ali jednim dijelom smo i mi na tom putu. Profesor Prskalo više puta isticao kako nije ni tim ambicije biti političar, nego operativac koji će konkretnim i predanim radom i svojim iskustvom doprinositi razvoju i reformi obrazovanja u Hrvatskoj, a podrška politike mu je svakako dobro došla. Ne želim taj posao vezati uz politiku, ja želim više se baviti strukom, ja znam da politika je stvari kapa nad svim, ali sa tim svim svojim suradnicima i sa gospođom ministricom, stvari, mi smo išli na prednu varijantu da pokušamo stvoriti jedan tim mlađi ljudi i ljudi koji su vezani uz obrazovanje, znači i iz visoko obrazovanje, ali i srednjoškolsko obrazovanje i osnovnoškolsko obrazovanje, da stvorimo tim ljudi koji će pokušati dati jednu novu dimenziju kvaliteti hrvatskog obrazovnog sustava. Pred Ministarstvom obrazovanja izazov je kurikularne reforme, koja je već neko vrijeme jedno od primarnih pitanja od posebne nacionalne važnosti. Tomu će svakako doprinijeti iskustvo i znanje Vlade Prskala kao pomoćnika ministrice.